Vožnja električnog minibusa Spile na Montovirnu izazvala je veliko odobravanje, posebno starijih. To je bio red više, ja nemam ideja, nego to je bio red, odavno je to trebalo biti. Super bi značilo. Super. A zašto? Što je to? A za nas ljude, umirovljenike koji idemo ovako pješke, eto to. Riječ je o testnoj vožnji kroz dijelove Dubrovnika koji inače nisu povezani javnim gradskim prijevozom. Cilj je utvrditi koje su njegove mogućnosti s obzirom na zemljopisne specifičnosti Dubrovnika. Imamo puno uzbrdica, puno nizbrdica, imamo neke ulice kao što je ova na kojoj se mi sad nalazimo, koje je autobus većih dimenzija, ne može ući. Vozači dubrovačkih autobusa su naviknuti na uske ulice i provlačenje između parkiranih vozila. On je po gabaritima mal, tako da može prolaziti kroz te ulice i to je... To je dobro. I dobro vuče, uzbrdica. Dobar, odličan je. Iznenađujuće. Maksimalni kapacitet mu je 21 putnik, a domet 200 km. Zadovoljni su i mlađi putnici. Osjećaj je drukčiji, nekako tiši je autobus dosta, tako da nekako je lagodnija je vožnja možda. S obzirom da idu i u nepristupačna područja gdje veliki busovi ne mogu doći, tako da mislim da je ova ideja super. Jako mi se sviđa, lagodno je, uopće se ne osjeti vožnja kao u normalnim gradskim autobusima. Jako mi se sviđa što imaju punjači za mobitel. Testiranje će potrajati još nekoliko dana u drugim sličnim dijelovima grada. Za sada gdje god smo bili po dubrovačkim ulicama, vozilo zaista svugdje prolazi, svugdje je u funkciji. Nema nekih problema zato što je malo veći od osobnog vozila. Sutra će testna vožnja biti na području Viktorije, kao i danas bez naplate karata.